Jesi li primijetio kako te sitnice mogu izbaciti iz takta? Ljudi, promet, svakodnevni stres, sve nas to može iscrpiti. Ali prava snaga uma dolazi onda kada naučiš ne reagirati odmah. Ovo je 7 načina kako ostati miran u svakoj situaciji. Prvi, upoznaj okidače. Prvi korak prema smirenosti je razumijevanje sebe. Kad znaš što te najčešće pogodi, lakše ćeš kontrolirati svoje reakcije. Promatraj emocije kao oblake. Pojave se i nestanu. Drugo, disanje je tvoj saveznik. Kad osjetiš stres, zastani i udahni duboko nekoliko puta. To smiruje živčani sustav i vraća ti kontrolu. 3. Ne potiskuj emocije. Samo kontrola ne znači gutati osjećaje. Prava snaga je u tome da ih prepoznaš i izraziš na zdrav način. Razgovorom, pisanjem ili kretanjem. 4. Govori smireno, tvoje riječi imaju veću težinu kada ih izgovaraš mirno. Mirna energija često smiruje i druge. 5. Prestani pretpostavljati, nemoj donositi zaključke bez provjere. Pitajući i slušajući drugu osobu, sprječavaš nepotrebne sukobe. 6. Razvij empatiju. Svatko ima svoje borbe. Razumijevanje drugih donosi mir i tebi i njima. 7. Uzmi pauzu ako osjetiš da ćeš reagirati burno. Udalji se i udahni. Pauza ti daje vrijeme da odgovoriš mudro, a ne impulsivno. Zaključak snaga uma nije u tome da nikad ne osjetiš ljutnju. Prava moć je u tome da ne dopuštaš emocijama da upravljaju tvojim životom. Svaki put kad izabereš smirenost, gradiš unutarnji mir i disciplinu.